Kada sam došla u Europski parlament, jedno od obećanja koje sam dala građanima bilo je da će u svakom trenutku znati što se u Briselu odlučuje u njihovo ime. Kao zastupnica sam posebno angažirana na TTIP-u. Putovala sam u Ameriku na razgovore s Kongresom, više puta je išla u takozvanu sigurnu sobu s povjerljivim dokumentima i sustavno informirala javnost o prednostima i izazovima TTIP-a. Prije godinu dana malo tko je znao da se pregovara o stvaranju najveće zone slobodne trgovine u svijetu i drago mi je da se u Hrvatskoj otvorila široka javna rasprava o tom pitanju. Najtrajniji i najdalekosežniji doprinos europarlamentarci mogu dati kroz izradu i promjene europskih zakona. Amandmanima na direktivu o uzgoju GMO-a sam osigurala zaštitu interesa zemalja koje žele zabraniti uzgoj. Izmjenama direktive o plastičnim vrećicama sam doprinijela da se u Hrvatskoj očuvaju brojna radna mjesta. Kroz promjene regulative o novoj hrani sam pojednostavila proceduru za poduzetnike koji se žele probiti na tržište Europske unije. U Odboru za unutarnje tržište i zaštitu potrošača intenzivno radim na osiguranju jednake kvalitete proizvoda u novijim i starijim državama članicama Europske unije. Trenutačno s Hrvatskom agencijom za hranu radim na uspoređivanju kvalitete i cijene proizvoda na hrvatskim i njemačkim policama. Dobila sam jako puno upita građana o tome i nadam se da ćemo s rezultatima istraživanja primorati Europsku komisiju da bolje kontrolira proizvođače. U istom odboru radim i protiv programiranog kvarenja uređaja odmah nakon što im istekne garancija, kako bi se građane primoralo da ih iznova kupuju. Usvojeni su moji prijedlozi oko označavanja zemljopisnog porijekla nepoljoprivrednih proizvoda poput bračkog kamena ili slavonskog zlatoveza. U ovom mandatu radim i u Odboru za ravnopravnost spolova, gdje je nedavno izglasan moj dokument o sigurnosti i zdravlju radnica. Kao specijalistici medicine rada to mi je osobito zadovoljstvo. Bila sam članica delegacije u Štokholmu gdje smo proučavali švedski model borbe protiv prostitucije i trgovanja ljudima. Sustavno se zalažem za poboljšanje kreditiranja poduzetnica te smanjenje jaza u plaćama između žena i muškaraca jer smatram da je ekonomska jednakost preduvjet rodnoj jednakosti.